to što sam rekao, to je to. Mi bi trebali sutra ili najdalje preko sutra dobiti konačne rezultate izbora. To je onaj zakonski rok. Nadam se da će to Središnje izborno povjerenstvo uraditi. Vidite koliko je tu problema oko prebrojavanja glasova. Ono što normalno u demokratskom svijetu traje dan, dva ili tri, kod nas traje uvijek 30 dana. Ja sam uvjeren da će on to sutra uraditi, prije svega zbog svoje odgovornosti prema zakonu. A ako to bude urađeno, mi ćemo odmah, to sam i rekao, dan, dva iza toga, krenuti intenzivno razgovarati. Oni će, siguran sam, dati određeni rok, opet po zakonu, za žalbe. U tom vremenu također moramo biti osjetljivi prema rezultatima ako bi došlo do nekih eventualnih izmjena. Ali svakako 3., 4. Ja mislim da će se intenzivno krenuti razgovarati. Naravno, neformalno se već razgovara. Većina nas, ja sam obišao sve županije i razgovarao sa svojim prijateljima što se tiče Hrvatske demokratske zajednice, pa smo prešli na polje stranaka Hrvatskog narodnog sabora. Taj posao je manje više priveden kraju. Intenzivno smo razgovarali, neformalno kažem, i sa drugim strankama, predstavnicima druga dva konstitutivna naroda, ali ja mislim da će taj neformalni dio završiti upravo oko tog 3., 4. i da onda na tragu programa kojeg ćemo ponuditi, a prije svega kao rezultat tog legitimnog predstavljanja kod druga dva naroda, otvorit ćemo razgovore oko županijskog prostora, županijskih prostora, entitetskih vlada, odnosno vijeća ministara. Bilo bi realno po meni, iako je to nemoguće bilo do sad u Bosni i Hercegovini, u ovoj godini završiti taj proces. Mi smo kazali sa prijateljima kojima neformalno razgovaramo da u 30 dana nakon formalnog proglašenja i rješenja svih žalbi izbornog rezultata trebamo završiti taj proces. Mislim da je to sasvim realno. Program je vrlo jednostavan. Podijelili smo ga, to sam više puta govorio, neke tri oblasti. Euroatlantski proces gdje će biti izborno zakonodavstvo kao jedan uvjet reformskih aktivnosti koji moramo završiti. Kad je u pitanju pravna država i sigurnost u Bosni i Hercegovini, više niko ne otvara pitanje zvecka na oružje, ne znam kakvog prebrojavanja ili naoružavanja. Našim ljudima postavljamo jasnu poruku da ovo mora biti prostor u kojem će se normalno živjeti, u kojem imaju potpunu pravnu sigurnost. I naravno, ekonomsko-socijalne prilike, ogroman broj iskušenja stoji ispred nas, zato nam treba vlada što prije. Rekli smo fiskalno to riješiti, znači usvojiti proračun na svim razinama. I siguran sam kako danas razgovaramo da mi to možemo sve u ovoj kalendarskoj godini uraditi za iduću godinu.